sa predsjednikom, koliko je zapravo nezgodno što se to događa praktički pred sam summit koji će se odviti u Dubrovniku. Evo, bit će tamo i vaši kolege, sigurno će se pitati što se to događa u Hrvatskoj, vlada jedno, predsjednik drugo. Pa nije prvi put, to tako traje 2,5 godine. Oni to svi znaju, svi koji promatraju Hrvatsku izvana to vide, prate, gledaju, ne mogu se načuditi neprincipijelnošću i direktnim podrivanjem položaja, jedinog ispravnog vanjsko-političkog položaja Hrvatske, to je da osudimo agresora Rusiju, pomognemo žrtvi Ukrajini, dakle tu je stvar vrlo jasna. I to da je posjet predsjednika Zelenskog, po prvi put od kad traje ova agresija na Ukrajinu, dakle od 24. veljače prošle godine, baš koincidirao, dakle, sa istovjetnim blokiranjem pomoći, i to simbolično praktički od dva časnika ove godini, je nalik na ono što se dogodilo sa misijom vojne pomoći Ukrajini, gdje smo vidjeli tada da su dijelovi političkih aktera na sceni slijedili Milanovića, ne možda nužno zato što se slažu s njim, jer mislim da argumentaciju koju izvode je potpuno tanka, slabašna, jednako loša kao njegova, ne stoji, nego samo eto da bili protiv onoga što predlaže vlada, što moram priznati da je jedan izrazito loš primjer potpuno političke nezrelosti i pokušaja dijela političkog spektra da međunarodno diskvalificira i dekredibilizira Hrvatsku na jednom od najvažnijih vanjsko-političkih i sigurnosnih pitanja. To je ono što je na djelu i toga bi bilo dobro da jedan širi krug ljudi u Hrvatskoj bude svjestan, jer te i takve poruke ostaju. Dakle, to ovi koji nas promatraju malo iz daljega vide, zapisuju i ne zaboravaju. Praktički rade nam jedno skeniranje kakav je to saveznik Hrvatska.